Nemojte dozvoliti da rezultati drugih ljudi definiraju tvoj rezultat. To pogotovo u prodaji kad imaš firmu. Ljudi, ako imaš više prodavača, oni gledaju druge. I ako drugi nisu uspješni, pa tu su negdje ko ja, onda to definira i njegov rezultat. I uvjerenja, i kreira očekivanja i tako dalje. Nemojte gledati kakve, ako se počneš nečim baviti, nemoj razmišljati što sam ja napravio do sada, ok? Jer te može to ograničavati. Razumijete?